Dakle, mi smo danas na nacionalnom vijeću govorili o mjerama koje su i postupcima pred nama, sada nakon odluke o uvođenju eura koje je donijelo Vijeće Europske unije na razini ministara financija i u idućih 6 mjeseci još jako puno aktivnosti. Vidjeli ste da smo započeli proces kovanja euro hrvatskih kovanica. To je proces koji će trajati do kraja godine i iduće godine. Do kraja godine planiramo iskovati 420 miliona komada, iduće godine dodatnih 230 miliona komada. Znači, to je nešto što će se odvijati u 3 smjene svaki dan do kraja godine, kako bi bili spremni 1.1. da opskrbimo sve sa potrebnom količinom kovanica. S druge strane, krećemo isto tako u nabavu 350 milijuna komada novčanica koje će isto biti potrebne za predopskrbu i to će se isto odvijati praktički ovih tjedana i u 9. mjesecu, zato jer sama predopskrba banaka, FINE i pošte kreće sa krajem 9. odnosno sa početkom 10. mjeseca, gdje će onda banke, FINA i pošte početi predopskrbu isto tako od 10. mjeseca moguću poslovnih subjekata, iako mi vjerujemo da će poslovni subjekti nabavku gotovine ostaviti za prosinac zbog logističkih razloga, kada će početi i predopskrba građanstva sa gotovinom, znači od 1.12. oni takozvani starter paketi koji će postojati kako za građane, tako i za poslovne subjekte. Isto tako, u 12. mjesecu predstoji prilagodba bankomata. To je isto jedan zahtjevan proces. Zašto? Zato jer bankomati moraju biti spremni, dio njih za kune, pogotovo za vrijeme Božića, kada je velika potražnja za novcem i za gotovinom isto tako, a opet od 1.1. već moraju imati i euro. Tako će biti dio bankomata do 31.12. sa kunama, dio će biti već prilagođavan u tom razdoblju da počne od 1.1. davati eure. Mi ćemo osigurati da u razdoblju od 15.12., o tom smo razgovarali sa bankama, do 15.1. se ne naplaćuje naknada za korištenje bankomata druge banke. Znači, možete na svim bankomatima koristiti bilo za kune, bilo za eure, koji će imati i bit će označeno koji imaju kune, koji imaju eure, ali bez plaćanja naknade, da bi sa 15.1. krajem onoga razdoblja do kada traje mogućnost kocirkulacije, odnosno korištenja i kune i eura, svi bankomati bili prilagođeni za isplatu eura. Znači, to je jedna isto dosta zahtjevna logistička operacija. Naravno, od 1.1. i svi saldi koji su bili u kunama na bankovnim računima, znači onaj negotovinski dio, se isto tako konvertira po ovome tečaju fiksnome koji je odlučen isto tako 12.7. i to je nešto što je, ja bih rekao, informatički opet zahtjevna operacija koju će trebati, koja se već sada testira, ali će se u biti odvijati samoga 1.1. na neradni dan, kada će banke pustiti u pogon svoje softvere da naprave cijelu tu konverziju i onda raditi još neke logičke testove na početku godine kako bi ljudi vjerojatno već 2.1. u neko doba dobili točno stanja u eurima, onoga svega što je bilo u kunama, od svojih depozita do svojih kredita, obveza itd. Kako će ljudi plaćati ovogodišnji način? Evo, 12.00, svi otvorimo, dođe 2023. To znači da ponoći se unama, ponoći to je nešto što sam ja uvijek pričao, kako ćete biti baš na, jel ćemo tada svi biti budni, slavit ćemo, čekat ćemo novu godinu, da li ćemo plaćati jednu rundu zadnju u 22. u kunama, pa onda sljedeću u eurima. Biće moguće to napraviti, ali zbog toga je ostavljena ova kocirkulacija još 2 tjedna, tako da može se i 1.1. u 12:30 ujutro isto platiti i u kunama i u eurima, samo što će onaj kome se plaća 1.1. morati uzvratiti euro. Znači, od 1.1. nema više vraćanja
zato će trgovci morati biti opskrbljeni sa eurima u tom trenutku da mogu, ako i platite s kunama, uzvraćati u eurima. To, moram priznati, je malo složeno, zahtjevno za trgovce, ta dva tjedna, kao praktički morate imati dvije blagajne, punu euro, preračunavati, davati, ali jednostavno to je jedino moguće da ne dođe do problema u plaćanju. I ugostitelji, da, da, jer vjerojatno će puno ljudi biti negdje vani tu noć, jel? A neki će ići, kad se vraćaju u kući, probati vjerojatno da bankomat, da li mogu izvući eure, tako. A bit će, to će isto tako, smo se dogovorili sa Kubom, da se napravi među bankama raspored bankomata po Hrvatskoj, da osiguramo da svuda neki bankomat već 1.1. može isplaćivati eure. To je neradni dan. Sljedeći drugi prvi je već puno lakše, jer poslovnice su sve otvorene, i fine, i pošte, i banaka, onda je lako doći do gotovine, i onda će taj, ajmo reći, interaktivna mapa bankomata gdje su euri, gdje su kune, biti isto tako javno objavljena već ranije, tako da ljudi točno znaju gdje mogu ići po kune, gdje mogu ići po euri. Kako vi očekujete da će se reflektirati povećanje referentnih stopa na same građane i hrvatskog gospodarstva? Skupi novac, znači li to manje investicija, znači li to manje rizika? Pa ja bih rekao, za sada ne očekujemo nikakav značajan učinak. Zbog čega? Zbog toga što mi povećanje kamatnih stopa do kojeg će doći, koje je najavila Europska središnja banka danas, jel, ono će koincidirati, odnosno koincidira sa našim ulaskom u eurozonu. Naš ulazak u eurozonu ima, kao što sam ovdje govorio, onaj suprotni efekt, da smanjuje troškove financiranja i smanjuje kamatne stope. Mi smo najavili sada da bankama smanjujemo stopu obvezne pričuve za pola sada, a pola na kraju godine, isto tako da im smanjujemo ono što mi zovemo minimalno potrebna devizna potraživanja u iznosu otprilike 5 milijardi eura, isto pola sada, pola na kraju godine. To bankama smanjuje troškove financiranja. Tako da ste već vidjeli najave banaka da bez obzira i na ovaj porast euribora koji sad imate, neće povećavati kamatne stope. I to je dobro, tako da taj prvi efekt za sada ne očekujemo da će biti. U budućnosti, ako Europska središnja banka nastavi ovaj ciklus dizanja kamatnih stopa u 9. 10. Mjesecu, u jednom trenutku je moguće da vidimo i preljevanje na varijabilni dio, znači kroz porast euribora. Međutim, on opet neće biti značajan u smislu troška za građane. Mi smo napravili jednu simulaciju koja pokazuje da, recimo, ono što se očekuje u ovom trenutku na tržištima, da se ove razine euribor ode 100 baznih poena, znači 1 postotni poen gore, bi, recimo, za prosječni gotovinski kredit značilo povećanje, znači medijalni onaj, bi značilo povećanje od nekakvih 350-400 kuna godišnje troška servisiranja kredita, a stambeni medijalni nekakvih 1400, odnosno prosječni 1800 kuna na godišnjoj razini. Znači, ne očekujemo nikakav značajan šok za one koji su dužnici, znači bilo da imaju gotovinske ili stambene kredite. A što se tiče poduzeća, u Hrvatskoj i dalje kamatne stope na kredite poduzećima padaju i na povijesno su najnižim razinama. Opet, upravo ova činjenica da ulazimo u eurozonu je jako povoljna, jer da ne ulazimo sada u eurozonu, kamatne stope bi već sad bile znatno više. To se najbolje može vidjeti po tome, ako usporedite u ovom trenutku kamatne stope u zemljama Europske unije koje ne idu u eurozonu, recimo Mađarska, Češka, Poljska, Rumunjska, njihove središnje banke su već sa kamatnim stopama negdje između 7-8%, a kamatne stope na stambene kredite u tim zemljama su sad negdje između 4,5-7,5%, kamatne stope na kredite poduzećima negdje između 7-8%. Znači, bitno više nego u Hrvatskoj. Drugim riječima, ovaj proces ulaska u eurozonu je bitno ublažio te pritiske na kamatne stope koje bi inače imali da ne ulazimo u eurozonu. Znači, odgovor onima koji kažu da sad je pravo vrijeme za euro, je zapravo da je upravo sada. Upravo tako, upravo je sada. Znači, kao ja uvijek ponavljam, najveća korist, znači ulaska u eurozonu, imanja eura je u trenucima krize. Znači, i to se vidjelo i za vrijeme prošle krize 2008-2009. To se vidjelo 2020. i to se vidi danas. Hvala vam. Evo, prečišćenja.
Pa ja sam baš primjer štednje, recimo ne volim klimu, pa onda ni ne palim klimu doma uopće, a u uredu praktički ne palim klimu, tu i tamo ako baš počnem pa mi dolaze neki gosti malo rashladim, ali to su moje uvijek preferencije, tako tu, a baš ja ni ne grijem po zimi previše, ja imam uvijek isto malo nižu temperaturu, tako da to su najbolji načini štednje, znači štediti na ovim stvarima tipa klime, grijanja kad dođe zima, i to je nešto što ja mislim da je korisno čak i bez obzira na ovu krizu. Sada koja je moguća na jesen sa isporukom energenata, ja mislim da to sve skupo treba nam biti nekakav srednjoročni pa i dugoročni cilj zbog klimatskih promjena koje vidimo kakve efekte imaju. Vidite koje su temperature, kako se očekuju, čak i oni koji su skeptici bili prema klimatskim promjenama, ja mislim da jasno vide ih već oko nas, a vidimo i koje to moguće štete čini gospodarstvo, od požara nadalje. Život je dug, moramo dugo planirati i moramo se danas ponašati na razuman način da bi osigurali nekakvu sigurniju, ljepšu budućnost nego što bi moglo doći u slučaju nekakvih bržih klimatskih promjena. Hvala vama.